objekat na prodaju. Donji Vakuf, 325 metara kvadratnih. Evo kako to izgleda unutra. Ovdje se nalazi glavni ulaz, međutim još nije to sve završeno, pa smo ušli sad sa strane. Ovdje je jedna kancelarija, ovdje je proizvodnja, ovdje je druga kancelarija. A evo kako izgleda ta proizvodnja. Imamo ovdje kontrolnu sobu, imamo ovdje 2 toaleta i sobu za odmor.